a mnohé misek ako recimo i medo može biti učitelj. Uto će nas pokušati uvjeriti osmogodišnja Ivana Kasalo u predposljednje večerašnje, dakle 11. skladbi dječjeg festivala Učitelj Medo. Glasu za skladbu Učitelj Medo napisao Josip Dujmušić, riječi Zdravko Magić, autor aranžmana Emil Jekal. Ivanu Kasalo pravit će dječji pjevač i zbor Zvončići. Učitelj Medo u izvedbi Ivane Kasalo.